Dug put u Švedsku i nazad i samo jedan dan odmora ostavili su traga na svježinu osječke momčadi i vidio se umor igrača koji su ipak izdržali sve napore i zasluženo slavili pobjedu protiv gostiju iz Kranjčevićeve. Osijek je poveo u prvom dijelu igre pogotkom Zorana Kvržića, a u nastavku utakmice Zagreb je bio bolji, no bijeli su se uspjeli obraniti i upisati vrijedna 3 boda. Dojam u nogometu nije na prvom mjestu. Na prvom mjestu je rezultat. A mi do tog rezultata nismo došli, bez obzira na igru. Nama je nedostajalo agresivnosti prema naprijed. Mi jednostavno nemamo onaj sportski moral, drzak da bi matirali protivnika i u utakmicama kakve će biti u ovoj ligi. S obzirom na sve što nas je pratilo do sada i ove utakmice i kadar koji imamo za sve ove utakmice, na kraju čak sam rekao igračima da se idu večeras malo opustiti, ko će malo popit, jer ipak 3 boda i onaj prvi u Zadru 4 boda daju nekakvu garanciju da možemo mirnije ići u daljnje prvenstvo, odnosno 2 utakmice koje čekaju vani. A Osijek očekuju 2 gostovanja, prvo u Zagrebu protiv Lokomotive u petak, a onda u petak 10. kolovoza i susret u Zaprešiću kod Intera. Trener Mršić vjeruje kako će se igrači konačno odmoriti, ali i momčad osnažiti jer bi se u trenažni proces trebao vratiti najbolji igrač Tomislav Šorša.